Nastavljamo mi dalje s TV koktelom i to s književnošću. Imamo zadovoljstvo pozdraviti u svom društvu Đakovčanina koji nam je stigao u Osijek. Adam Rajzl je s nama i predstavit će nam svoj novi roman Mornareva žena. Adame, lijepi pozdrav, dobrodošao u program Osječke televizije. I tebi lijepi pozdrav gledateljima Osječke televizije i osobito tebi koji si me pozvao da dođem u studio. Mornarevu ženu predstavljamo dan nakon predstavljenja u Đakovu, pa hajdemo se malo prije ove osječke ekskluzive prisjetiti, dakle, kakva je atmosfera bila jučer u Đakovu i kako su Đakovčanke i Đakovčani primili Mornarevu ženu. Mogu ti reći da je bilo jako lijepo, barem ljudi tako kažu, bilo je puno. Održano u jednom rock klubu koji se zove King, lijepo uređeno, tako da sam ja jednostavno iznenađen, nisam ne očekivao takav odziv ljudi koji su došli, naravno i lijepih djevojaka i žena i kolega koji su došli tamo. Bez toga ništa. Bez toga ništa. Bez toga apsolutno ništa. Kroz Mornarevu ženu koja je, recimo to tako, samo nastavak niza književnih ukoričenja koje si do sada objavio, šeta lik koji se zove Ivan Lipovac i kroz vrlo zgodne i zanimljive zgode prolazi u ovom romanu. Upravo to. On ide iz Slavonije pa dođe u Primorsku sredinu, konkretno dolazi u Rijeku i tamo se zapošljava, bio je jedan vrhunski majstor, završio je tehničku školu, građevinsku školu tehničku, brodograđevnu zapravo, međutim dolaze kod jedne stanodavke koja je rasna žena, lijepa žena, a čiji je muž kapetan broda. Sad dalje neću puno otkrivati jer oni se zbližuju, tako da neka ljudi uzmu roman pa neka pročitaju. Što se dalje događa ne smijemo otkriti jer naravno treba uživati, poštovane gledateljice i gledatelji, u novom ukoričenju s potpisom moga gosta. U svakom slučaju čini mi se da će po ovome što smo sada čuli, a i po onome što sam vidio o romanu, jer je novi, još uvijek svjež, zaista možemo očekivati i nastavak književnih nagrada. Pa ja se nadam, odjek je dobar. I ljudi koji su pročitali kažu da su pročitali u jednom dahu. Zato što je priča onako vrlo zanimljiva, ima dosta detalja koji su vrlo zanimljivi, ima dosta zanimljivih osoba. Možda samo da jednu Saša ti kažem na jednu osobu. Imam jednu zgodu iz tog romana, jedan čovjek koji se zvao, neću ga ne reći kako se zvao, pravo ime moram sakriti, ne smijem reći kako se zvao. Naravno. Imao je jednu obsesiju, volio sakupljati gospine kipove, ali sad da li je volio sakupljati ili krasi, to je za druga priča. To ćemo također otkriti. To ćemo tako otkriti, međutim, on je bio, imao tu znači maniju jednu sakupljanja, odnosno krađe gospinih kipova i što se događa? U mom selu, ili u tom selu koje se zove Djedov Dol, zapravo je neko drugo selo, bio je najbogatiji čovjek koji imao lijepu kćer. U tu lijepu kćer se zaljubio jedan momak koji je lijep, ali nema novaca. Ali se njegovi roditelji ipak odlučuju da dođu u prošnju. Oni dolaze u prošnju, a naravno bili su odbijeni jer ta njihova djevojka ne odgovara taj momak ne odgovara za njihovu kuću. I što se događa? Vječno pitanje, rekao bi. Da, slavonske kuće su nekada imale niše, a u tim nišama su bili kipovi Majke Božje, koja čuva tu kuću. I budući je bio mladoženja odbijen njegov otac, nakon 2 dana nestaje ta gospa. Sad naravno tko je kriv? Onda je kriv je taj momak, vjerojatno je on ukrao taj kip Majke Božje. Prošlo je 90 godina kod šokaca, naših šokaca, ili šokaca kako hoćeš, jel da? Ima jedno ovako pravilo, kad se zamire, onda 90 godina uopće ne razgovaraju. Nema razgovora. Nakon 90 godina, tom mom glavnom junaku, tom junaku o kojem pričam, njemu se počeo nešto pojavljuje se Gospa i kaže vrati me na moje mjesto. I onda on konačno odlučuje i kaže Jozo, ja sam uzeo tvoj kip Majke Božje, ovaj kaže vrati. Međutim, moj glavni junak ne vraća tu Gospu. Što se onda događa? Taj Jozo uzme seljačka kola,
uzme konja, upregne konje, uzme dvocevku pušku i dolazi u Trnovačko brdo. I kaže, dobro Stipo, hoćeš ti meni vratiti moj kip? Ovaj kaže, hoću, ali ajde ti sa mnom u podrum. Kad su oni došli u podrum, ima je jedan problem. Unutra je bilo 15 kipova, majke Bože, pa onda ovaj kaže, pa biraj ti koji je tvoj, ili ja ne znam koji je tvoj. Ovako je jedna zanimljiva. Više zanimljivo. Da. E sad, kad smo spominjali zapravo Lipovca kao glavnog junaka da iz Slavonije odlazi u primorski dio naše zemlje, koliko tebi kao autoru, dakle čovjeku koji je izmaštao cijelu tu priču, je bilo potrebno možda osobno iskustvo da bi Slavonca stavio u primorski dio Hrvatske, da vidimo kako se on tamo ponaša? Mislim, nije baš tako lako bilo, međutim, ja sam u Rijeci imao tetku, imam dvije sestričnih bratića, tako da sam tamo često išao. Ali da im mogao nešto napisati, ja sam morao otići nekoliko puta u Rijeku, morao sam putovati, morao sam otići u jedno romsko naselje da bi upoznao jednu Romkinju koja se, ili Ciganku ako hoćeš, koja se zove Suzana, da bi upoznao njezin život, njihov život, gdje je moj glavni junak i našao se i tamo, ali neću puno otkrivati. Odlično, ne smijemo puno otkrivati. Na stolu vidimo još neke tvoje naslove, možda prije ostalih bih spomenuo ovu koja je dobila i nagradu, i to vrijednu nagradu. Radi se naime o jednom zvoniku naslovu. Zvoniku Eve Šimunove. Jedna lijepa djevojka koja je živjela u selu i bilo se ljubila jednog momka, nekadašnji stari slavonski običaj, njenu svekrva, ta njena svekrva nije je voljela. Ali se momak ipak odlučio tu Evu dovesti kući. Kad je nju doveo kući, onda je ta njena nesuđena svekrva uzela štap, Slavonci kažu čulu, to je ona znači štap koji ima kvrgu, jel da? I ona nju ranu zoru sa tom čulom bijela kroz cijelo selo. To je bila takva sramota da je ona jednostavno morala poveći iz sela. Ja nekako mislim da će možda ovi naslovi i radnje romana koje potpisuješ vratiti možda neka davna sjećanja, ali nekako se nadam da se to više autohtono ne događa. Ja mislim da se više događa, sad više svekrena, ja sam vam više ništa reći. Barem ja mislim da. A sad se malo obrnula, znači, priča. Dobro. Poveznica s Osijekom je vrlo velika u prošlosti tvoja. Prva zbirka priča zove se Odavde do obale. To su pjesme, prva zbirka, to su pjesme Odavde do obale, evo to je tu. Izašla je u ediciji Vrbaci. I mogu ti reći da su me Saša jako lijepo Osječani primili. Ja sam došao iz jedne male seoske sredine, a oni su mene jako lijepo primili. I tu mi je izašla prva knjiga. Ona je izašla prije 42 godine. Znači od tada ja objavljujem. 42 evo mogu spomenuti neka imena, recimo Stjepan Čujić, pa evo naš gradonačelnik vaš, Ivan Ivica Orkić, je tu unutra, pa Drago Kekanović, onda Željko Hodonj, pa onda imaš Drago Hedle, je tu jedna Vizentaner, pa Kruna Fritz Medić, ima dosta ovako značajnih imena koji su još uvijek dobro afirmirani. A eto, i ja sam među njima. Naravno, to je ono što uvijek treba istaknuti. Kakve su pjesme u pitanju? Evo, s ovim odmakom od nekoliko desetljeća kad gledaš na njih. Te su pjesme ozbiljne i kažu da su dobre pjesme, samo što više nisam pisao, a sad ja pišem isključivo za djecu. Pjesme za djecu i priče za djecu pišem, a za odrasle više ne. Vratit ćemo se malo, naime, dječji rukopis je moga gosta i lansirao u Literarne vode, ali prije toga me zanima sa sadašnjim odmakom od evo više od 4 desetljeća kada otvoriš zbirku Odavde do obale, kako gledaš sam na svoj rukopis, što bi danas možda promijenio ili bi baš ostavio sve tako? Pa mogu ti reći da sam vrlo zadovoljan, možda bi čak ostavio. Evo baš ova mlada književna kritičarka Livija Reškovac je radila jednu recenziju i kaže svaka čast. A mlada žena i vrlo je ovako, ima jedan svoj pogled na svijet. Znamo Liviju, promišlje poeziju i jako. I mogu ti reći da je ona je vrlo zadovoljna. Ako ona nakon 40 godina, znači ipak su pjesme dobre. Po njenom barem. Žive vječno. Da. Mene, moram priznati, naslov ovog romana koji nam je povod tvom gostovanju u našem programu, Mornareva žena, podsjetio na pjesmu Meri Cetinić. To sam čuo, da, to sam čuo. Ali kažeš da nema neke pretjerane veze s tim. Nema veze, da.
Ali dobro je čuti Meri, jel tako? Pa moglo se reći kapetanova žena, ali onda bi već bilo sve otkriveno. Ovako mi to malo drugčije zvuči. Mornar ipak ima još puno šanse i vremena za postati kapetan broda, da. Tako? Kada spominjemo Osijek i mini teatar kao cijelu priču, tu se tu sam jako ovako emotivno vezan. Uspomene. Da, tu sam jako emotivan. U Osječkom mini teatru, kojega više nema, to je bio nekad radnički dom, zaista su bile jako lijepe priredbe, ali imao sam jednu glazbeno-scensku priredbu koja se zvala Napuštena žena. I niz pjesama u glazbe Berto Krasnići, koji je bio Osječkim dinamitima, ne znam je li uopće više on piše glazbu, a recitirao je Đorđe Bosanac. I pjevala jedna djevojka koja je izuzetno lijepo pjevala, imala glas Meri Cetinić, međutim, više ne znam je li ona uopće pjeva i kako se zove, jer plakat nažalost nemam. Eto mi je žao što ga nemam. A eto, bilo bi dobro, možda se netko sjeti. Čak i ova Erna Wiesenthal koja je objavila to i ona se ne sjeća kako se djevojka zvala. I održala više koncerata. To su bila lijepa vremena, sad vidim, nema više ni radničkog doma, nema ni mini teatra. Možda vremena koja evociraju uspomene na prve ljubavi, prve stiskavce, sve te neke romantične situacije. Meni je vrlo romantična priča kako si ti zapravo započeo svoje literarno ostvarivanje. Slušamo. Vrlo zanimljiva Saša priča. Ja sam išao sam u 3. razred, znači imao sam 10 godina. A zaljubio sam se u jednu djevojčicu, već je bila djevojka koja je išla u 8. razred. Ona je bila daleko više od mene, znaš. I onda je došla u naše selo iz Donjeg Andrijevaca. Ona je čak i glumila, ona je lijepo plesala i lijepo svirala. I ja sam oko nje oblijetao kao pčela oko suncokreta. I ja sam se nadao da ona gleda mene vraga, gledala malo starije momke. I tada sam se ja odlučio pisati pjesme. Pa sam počeo potok teče klok, klok, ja ti šaljem cmok, cmok. Pa sam onda napisao drvena klupa, srce mi lupa, ne budi glupa, čekaj me kod jednog stupa. A ovi moji kolege su da rekli, to je rima da se klima. Ali tad sam već dobivao Modru lastu, časopis, vidio sam da objavljuju pjesme i priče, gdje već moje djeca mogu uzrasta. I ja sam odlučio poslati svoje pjesme. Ali bio je uvjet da potpis učitelja i mora biti pečat škole. Moj Saša, ja sam ti napravio sljedeće. Ja sam pečat škole sam napravio preko Indiga. I to sam koristio onih 5 dinara iz one bivše Jugoslavije s onim grbom, ali ja sam ga sam nacrtao i još sam napisao Osnovna škola Dragotin. A učitelja je potpisao njegov sin. Nakon 3 tjedna u Modroj lasti odgovori uredništva piše Adam Rajsel iz Dragotina, kaže u buduće nam se nemojte služiti takvim stvarima. A učitelj me onda pitao, nije rekao bogat, nego bokati. Kaže, bokati tvoga, što se ti to napravio? A ja, ne smijem ja reći, ja slažem. Ja kažem, prepisao sam. A on kaže, bokati tvoga sam te učio da se ne smiješ kititi tuđim perjem. I tako, a onda nisam duže vrijeme pisao i tek sam da počeo poslije, onda sam došao sam u Vrbake. Ali dovitljiv u svakom slučaju si bio. Da, imao sam ideju. I u 3. razredu osnovne škole. Da, imao sam ideju, da. Sada ta odrasla žena iz tada 8. razreda, gdje je ona sada? Slušaj, zanimljivost. Došao sam u Slavonski Brod kao književnik, imao sam susret sa djecom. I onda mi se javila jedna mala, ja sam ispričao tu priču i zamisli, mala mi je rekla, pa to je moja mama. Sjajno. To je bilo prije 8 godina. Sjajno. Dakle, ima puno zanimljivih priča i puno ideja za nova ukoričenja. Piše li se što god novo ili se odmara od Mornareve žene? Evo, sad pišem nešto novo, pišem zapravo jednu povijest, jedan povijesni dio, ali život mog oca. Njega su zvali Martin Tišler, nadimak Tišler je bio stolar. Nažalost, ja iz stolarije nisam ništa naučio i on je meni rekao, sine, drži se knjige. Možda sad vidim da stolarija, sad ljudi već zarade dobro kada naprave nekakav dobar namještaj. A od knjige? Može se vidjeti? Da, mogu ti reći da danas više ne, ali nekada da. Hvala lijepa, na valu te radosti i sreće. Pozdravljam do sljedeće zgode. Hvala i tebi i hvala gledateljima Osječke televizije. Toliko za ovaj tjedan, drage dame i gospodo. Vidimo se za tjedan dana u novom TV Koktelu. Do tada, neka vaš televizijski izbor i dalje bude Osječka televizija.
Doviđenja.